Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: pazite da svoje pravednosti ne činite pred ljudima da vas oni vide. Inače nema vam plaće u vašeg Oca koji je na nebesima. Kad dakle dijeliš milostinju, ne trubi pred sobom, kako to po sinagogama i ulicama čine licemjeri, da bi ih ljudi hvalili. Zaista, kaže vam, primili su svoju plaću. Ti naprotiv, kada daješ milostinju, neka ti ne zna ljevica što čini desnica. Da tvoja milostinja bude u skrovitosti. I Otac tvoj koji vidi u skrovitosti, uzvratit će ti. Tako i kad molite, ne budite kao licemjeri. Vole moliti stojeći u sinagogama i na raskršćima ulica da se pokažu ljudima. Zaista, kaže vam, primili su svoju plaću. Ti naprotiv, kad moliš, uđi u svoju sobu, zatvori vrata i pomoli se svom Ocu koji je u skrovitosti, i Otac tvoj koji vidi u skrovitosti uzvratit će ti. I kad postite, ne budite smrknuti kao licemjeri, izobličuju lica da pokažu ljudima kako poste. Zaista, kaže vam, primili su svoju plaću. Ti naprotiv, kad postiš, pomaži glavu i umi lice, da ne zapaze ljudi kako postiš. Nego Otac tvoj koji je u skrovitosti, i Otac tvoj koji vidi u skrovitosti, uzvratit će ti. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, u posljednja vremena, ako malo bolje obratimo pozornost, kada se spominju preminuća nekih poznatih slavnih osoba iz svijeta sporta, glume, politike ili bilo kojeg drugog dijela društvene djelatnosti, posebice ako se radi o području Zagreba, onda možemo primijetiti kako mnogima od njih ispraćaj je u krematoriju. Odlučili su se kremirati. I nije to potreba ili navika nekih koji se osjećaju slavnima, nego je to potreba, želja ili već kako god to nazvali, mnogih koji žele na takav način se pokopati. Poznato nam je da crkva nema ništa protiv prema takvom obliku, ako se i prema pepelu s poštovanjem čovjek ponaša. No, ta potreba za kremiranjem potakla je znatiželju novinara napraviti reportaže iz krematorija. I mogli smo možda nekad i primijetiti na televiziji izvještaje kako ide taj postupak. I onda se kaže da kad se tijelo spali, ono preostalo se u jednoj posebnoj mašini izmlijeli, samlije, i onda čitav čovjek dođe u jednu ovakvu posudicu. Možda malo više pepela bude, ali svakako jednu ovakvu posudicu koja se stavi onda u jednu svečanu urnu koja se uz počasti pokopa. Neki pak imaju i potrebu, što crkva ne odobrava, taj pepeo rasipati ili dijeliti na nekoliko lokacija ili čuvati u svojoj kući. Znam, danas je pepelnica, danas je čista srijeda, ne govorim o krematoriju, nego govorim o nečem sličnom. Jutros, kada sam maslinove grančice sa cvjetnice prethodne godine spalio u dvorištu župne kuće i kada sam skupio sve one ostale ulomke,
i promalo i prosijao, u biti dobio sam identičnu posudicu. Istina, ostalo još nešto pepela, ali praktično identična posudica, kao što je posudica od pepela spaljene osobe. Što nam to želi reći? Kako bi to povezao? Na cvjetnicu mnogi će doći spominjući se Kristove muke i nositi maslinove grane, nositi palmine grane, lovorove grane ili nešto ozelenila. Crkva nas uči da se posebice župnik pobrine da se sačuva određeni broj tih maslinovih, palminih i drugih zelenih grančica koje su blagoslovljene na cvjetnicu, da se čuvaju na određenom mjestu i da se za sljedeću pepelnicu priprave spaljeno u pepelu. Mi smo sačuvali jednu kutiju maslinovih grančica i kad sam spalio dobio sam ovu jednu kuticu u kojoj je pepeo od spaljenih grančica prethodne godine. Te maslinove grančice imale su svoju svrhu, imale su svoju vrijednost. Možda su neke od tih grančica bile tek mlade zelene grančice koje su izdanci velike stare masline, ali su određeni da se uberu i da se na cvjetnicu blagoslove. Možda su neke od tih grančica u međuvremenu preživjele prethodne godine kao izdanci, pa se na njima i dogodio cvijet koji se oprašio i potom plod masline, koja, kako dobro znamo, donosi lijepi plod ili za jesti, ili kada se samlije još ljepše maslinovo ulje. Ali ta grančica koja je u određenom trenutku poslužila jednoj ljepoti, dostojanstvu cvjetnice, potom se povlači, suši, vene i onda se suha spaljuje i onda se od pepela te maslinove grančice pepeljavamo na početku korizme. Uz dvije moguće rečenice. Jedna je kraća, direktnija, obrati se i vjeruj evanđelju, a druga je malo dulja. A to je, spomeni se čovječe da si prah i da ćeš se u prah vratiti. I pepeo spaljenog čovjeka i pepeo spaljene maslinove grančice svjedoči nam identičnu situaciju, a to je privremenost. Privremenost životnog vijeka jedne maslinove grančice ili jednog života. Privremenost u kojoj maslinova grančica je možda tek par mjeseci, pa se potom spalila, ili je život par godina, ili možda poput masline koja je dala ploda, pa se potom odrezala i spalila, ovdje isto tako život koji može dati ploda, a onda se u nekom trenutku gasi i po želji pokojnika ili obitelji spaljuje. Privremenost može biti razlog za frustraciju, može biti razlog za očaj, može biti razlog za strah, ali može biti i razlog za preokret. Pepeo s kojim nas crkva pepeljava, pozivajući nas na pokoru, nikako nije pepeo u kojim nam izaziva strah, nego nas izaziva na preokret. Na preokret u kojem, promišljajući ljubav Kristove muke, proživljavajući korizmu kroz post, pokoru, dijela milosrđa, molitvu, ljubav, približavamo se otajstvu s kojom Krist ne samo na Veliki petak, ne samo u trenucima kad osjećamo njegovu milost,
nego kontinuirano nas voli. Kontinuirano nas poštuje. I taj njegov kontinuitet nas potiče, poziva i zaziva da ga slijedimo. I da u tom nasljedovanju činimo tako lijepe stvari. Ne samo u vrijeme korizme, nego ohrabreni poticajem korizme činimo to isto u sve dane našeg života. Inače, korizma nam jako lijepo posluži za umirivanje vlastite savjesti, smatrajući, evo vi, 40 dana ću činiti sve ono što sam navikao ili što se od mene očekuje, a onda potom ili između redaka mogu raditi što hoću. Mi možemo i po tim velikim djelima biti veliki u očima ljudi, ali kad bi stali pred Boga, ne treba nam Bog ništa reći, samo nas pogledati, jako dobro znamo u stvarnosti tko smo i što smo. Jesmo li zbilja onako veliki kako nas ljudi doživljavaju ili mi želimo se predstaviti, ili smo možda daleko od takve savršenosti i onda nas Bog ne prekorava. Bog nas ne osuđuje. Još manje da nas Bog kažnjava, nego Bog za nas moli. Bog za nas prinosi žrtvu. Nad našim životom odjekuje riječi Krista s križa: oprosti im, Gospodine, jer ne znaju što čine. Evo, mi smo večeras odlučili u ovako lijepom broju započeti korizmu. Hoćemo li u toj korizmi ispuniti naše očekivanja ili naše običaje ili naše navike? Vrijeme će pokazati. Hoćemo li ovu korizmu završiti oduševljeni ili frustrirani? Vrijeme će pokazati. Ali kroz ovu korizmu, posebice kroz ovaj pepeo, jer tako mi je često poznato da netko s određenim razlogom kada pristupa obredu pepeljanja, onda šapne svećeniku: mogu li dobiti malo pepela za svoje? Možda netko ponese pepeo za svoje, a možda netko pepeo ponese za sebe. Hoće li nam ovaj pepeo kojega budemo imali na glavi ili u svojoj maramici poslužiti za razmatranje kako u privremenosti našeg života imamo toliko Božje ljubavi koja nas potiče ljubiti poput njega. Imamo toliko Božjeg strpljenja u kojem nas Bog potiče na strpljenje našeg života. Imamo toliko Božje želje koja nas potiče da želimo ono što Bog za nas i druge želi i u tome surađujemo. Ili će nam ovaj pepeo opet reći: evo, prah si, budi kao prah i nestani kao prah. Vi koji ste malo zreliji, stariji, koji više godina poznajete kraj u kojem živite, kad prošetate po groblju, kad pogledate spomenike mnogih, primijetit ćete natpise vama poznatih ljudi, posebice onih koji nama mlađima ili došljacima nisu poznati. Među imenima tih ljudi primijetit ćete toliko lijepih primjera od kojih možete naučiti, kojima se možete diviti, zbog kojih nestanak tih ljudi vas boli, ali možete i primijetiti mnoštvo silenih ljudi koji su u svoje vrijeme bili, kako se ono kaže, Bog i batina. Danas ih se niko ne spominje. Danas su prah. Danas, kad bi otvorili grob, a to se tako često primjećuje kada su sprovodi, pa na malo ljudska znatiželja ide baciti pogled što je ostalo, nađi ćemo poluraspadnuti sanduk i ono što je ostalo, je li prah, je li pepeo, ili koja koščica.
Mi ćemo tako lijepo primijetiti za one koji su bili, posebice po našem razmišljanju loše ljude. Pa ćemo reći, evo što ti je život. Bio je Bog i batina, danas ga niko ne spominje. Zar nam to nije veliko upozorenje da ćemo jednog dana i ja i ti, brate i sestro, biti taj prah ili samo mrtvo slovo na papiru pred kojim će netko bezbrižno proći kao da se ništa nije dogodilo, a naš će život stati. Ljudski gledano stati, a vjerski gledano stat ćemo pred lice Božije. I što ćemo tada donijeti? Mnoštvo svojih običaja, mnoštvo svojih navika, mnoštvo svojih statusa, mnoštvo svojih utjecaja. Sve će to biti prah i pepeo pred licem Božijim. Bog će jedino pitati, a koliko si ljubio? Koliko si u toj ljubavi se izgradio? Koliko si u toj ljubavi primijetio sebe i bližnjega? A ne samo sebe. A ne samo svoje. Nego sebe, nikakav problem, ali i bližnjega, bilo kojega, kojega susrećeš. Pokušajmo, brate i sestro, o tome razmatrati tijekom ove korizme. Pokušajmo u tom razmatranju svoje privremenosti, svoje ograničenosti vremenom, primijetiti s kolikim povjerenjem i ljubavlju Bog svakome od nas pristupa. I želi nam reći, ti si vrijedan u mojim očima. I ti kao vrijedan ili vrijedna u mojim očima možeš učiniti mnoštvo dobra sebi i bližnjemu. Kako je jedan lijepo svećenik napisao u razmatranju križnog puta. Svatko od nas zna datum svog rođenja. Svatko od nas zna datum svog rođendana kojeg će proslaviti. Ali nitko od nas ne zna datum svoje smrti. A taj datum je neki dan u 365. Je li to današnji dan? Je li to sutrašnji dan? Ove godine? Sljedeće godine? Za 10, 20 godina? To Bog zna. I to nije toliko bitno koliko i mjeri mi to znamo. Mi znamo da naš život ima svoj početak koji je nastao u skrovitosti, vjerujem, ljubavi oca i majke, ali ima i svoj kraj gdje nas nebeski Otac u ljubavi očekuje. A taj prostor između je prostor u kojem se rađa, razvija i izgorijeva ljubav našeg života. Bogu na slavu, na korist ljudima s kojima živimo. Pokušajmo zato u ovoj korizmi odmaknuti se od mnogih glumljenja korizme. Kako nas lijepo današnje evanđelje opominje, izbjegavajmo javne demonstracije pobožnosti. Izbjegavajmo javne demonstracije milosrđa. Izbjegavajmo javne demonstracije dobrote. Jer sve to ima rok trajanja. Danas jesi, sutra nisi. Radije kroz sve ono dobro što inače činimo, izgrađujmo zbilja taj odnos u kojem ćemo Boga doživljavati svojim. I u tom osobnom susretu ljubavi primijetimo motiv osobnog čišćenja lošega, a prihvaćanja dobroga. Na taj način vjerujemo da bi nam trenutak vrhunca Kristove muke na Veliki petak će biti samo lijepi uvod za još ljepšu proslavu Kristovog uskrsnuća. Ne samo jednog lijepog uskrsa, nego o uskrsu našeg života. Tako neka bude. Amen.